svaki prosvjed u sebi ima element političkog. Jer čim ti izađeš u javni prostor i zastupaš svoje stavove nasuprot drugih, recimo javne vlasti u ovom slučaju, ti si ušao u političku sferu. Htio ne htio. I to je činjenica. To što određene političke stranke, uključujući i moju, uključujući i SDP, smatraju da postoje mnogi razlozi za prosvjed seljaka i imamo razumijevanja da su ti ljudi dovedeni u nemoguću situaciju i govorili smo nekoliko puta zašto i razgovarali smo sa brojnim seljacima koji se nalaze u ovom groznom položaju, a najgore od svega nalaze se u situaciji da doista ne znaju šta će se događati, jer je informiranje od strane Ministarstva poljoprivrede u potpunosti zakazalo. Kada se nalaziš, umjesto da razgovaraš s tim ljudima i objasniš im gdje je problem i onda se još k tome potrudiš da se taj problem riješi, ti ih napadaš na ovaj način. Naravno da to kod ljudi izaziva revolt i naravno da taj krug koji je Plenković stvorio izaziva samo još žešće i žešće reakcije. Ali ja ću podsjetiti da su oni primjerice odbili ovdje u Saboru SDP-ov amandman koji je tražio da se svota za obeštećenje ljudima kojima će biti zabranjen uzgoj poveća. Činjenica je, i to ću ponavljati milion puta ako treba, da osim onih uzgajivača koji proizvode za tržište, mi u Hrvatskoj imamo brojne ljude koji su te svinje uzgajali za svoju hranu. Oni od toga žive, oni to jedu i njima je to uskraćeno. A nemaju novca, niti će biti obeštećeni za sada u tom dijelu, a to se mora ispraviti, koji bi im trebao pomoći da taj izvor hrane, ne prihoda, hrane za svoj život, nadoknade na drugi način. Šta su dobili? Dobili su vrijeđanje.